Reci mi, da li ti se sviđa ova pjesma? Sviđa, kako ne sviđa, ovo je moja omiljena pjesma, kakve to veze ima? Kako nema veze, kad hoćeš da vidiš da li je frajer derpe, samo mu pustiš ovu pjesmu. I ako frajer krene da mrda guzovima, to znači da je derpe. Čombe, ovo je pederska himna! Izašao sam napolje i sa punim plućima... To nam je...